Gradsko vijeće grada Lepoglave održalo elektronskim putem svoju 27. sjednicu. Mogućnost takvog glasanja iskoristilo je devet vijećnika, i to iz redova haenesa, HDZ -a i HSU-a prihvativši sve zaključke prijedloga na dnevnom redu. Tako su između ostalog prihvatili prijedlog odluke o izmjenama i dopunama statuta grada lepoglave, prijedlog Poslovnika gradskog vijeća, prijedlog odluke o naknadama za rad članova gradskog vijeća, te o odluku o pravilima protokola grada lepoglave. Riječ je o izmjenama i dopunama usklađenim sa zakonima koje je Hrvatski sabor donio krajem protekle godine. Njima se utvrđuje da će buduće gradsko vijeće imati 13 članova, ukida se funkcija zamjenika gradonačelnika u dosadašnjem obliku, odnosno uvodi se institucija privremenog zamjenika gradonačelnika kojeg gradonačelnik imenuje na početku mandata i koji će ga mijenjati u slučaju nemogućnosti obavljanja gradonačelničke dužnosti. Definirani su i načini neposrednog sudjelovanja građana u odlučivanju putem referenduma, kojim se može, prema definiranim uvjetima, pokrenuti i s ciljem opoziva gradonačelnika.